Jedan od ciljeva dugoročnog razvoja u području zdravlja jest osigurati zdrav život za sve ljude svih uzrasta. Bitno je u školi uvesti zdravstveni odgoj, da se djecu od malena nauči o nekim osnovama. Pri tome ne smemo zaboraviti na razdoblje života prije rođenja. Sve više spoznaja o važnosti tog razdoblja za cjelokupno zdravlje, kao i o aktivnoj ulozi fetusa u svome rastu i razvoju. Bitno je podučavati djecu i mlade o prevenciji maloljetničke trudnoće i od početka ih učiti o nekakvoj odgovornosti u obitelji. Važno je naglasiti da je potrebno uložiti dodatni napor u rješavanje pojedinih zdravstvenih problema, kao što je problem pretilosti. Svjetska zdravstvena organizacija proglasila je epidemiju pretilosti u svijetu. Ona doista poprima dramatične razmjere. Više treba pripaziti na to da se smanji ili u potpunosti istrijebi prodavanje alkohola i cigareta maloljetnika. Više od 600 milijuna odraslih je pretilo, više od 200 milijuna djece osnovnoškolske dobi i više od 40 milijuna djece u dobi do 5 godina ima prekomjernu tjelesnu masu ili je pretilo. Djeca i mladi bi više vremena trebali provoditi vani u prirodi, jer većina djece, to je skoro sve koje ja poznam, češće su na mobitelima. Prevenciju pretilosti treba provoditi u svim razdobljima života, posebnu pozornost posvetiti prvim godinama, zato što u tom vrijeme se stvaraju osobito brzo masne stanice, a započeti već u prenatalnom dobu. Trebalo bi se i više baviti sportom i jesti zdravije. Zdrava prehrana i tjelesna aktivnost, i to najmanje pola sata dnevno u odrasloj i barem sat u dječjoj dobi, čine temelje zdravog života i dobrobiti svakog pojedinca.